Klub zeleno-lijevog bloka ne sudjeluje danas na raspravi o izvješću vlade iz dva razloga uz koja postavljamo dva pitanja. Dva razloga su sljedeća. Premijer i ova vlada nemaju za nas nikakav legitimitet dokle god ne organiziraju parlamentarnu raspravu sa svim ministrima, uključujući i premijera, o aferi INA i dok ne podrže istražno povjerenstvo za aferu INA. Premijer neće imati legitimitet dok ne odgovori na još dva dodatna pitanja. Što je to što on, HDZ i njegova vlada duguju Viktoru Orbanu ili Republici Mađarskoj, da već 6 godina koliko mu traje mandat prepušta energetsku politiku Orbanu koju u Hrvatskoj vodi preko MOL-a, da je zatvorio Sisačku rafineriju kao zadnju infrastrukturu za preradu domaće nafte, da je prepustio izvoz te nafte u Mađarsku gdje ju MOL-ove rafinerije prerađuju u Mađarskoj i Slovačkoj, da je udovoljio svim zahtjevima Viktora Orbana u vezi toga, kao i zahtjevu Meta da zakupi 20% LNG kapaciteta. Da je uza sve to i nakon što je MOL pokrenuo arbitražu protiv Republike Hrvatske, držao Viktoru Orbanu ljestve u Europskom parlamentu preko svojih HDZ-ovih zastupnika tamo, ne glasajući za sankcije Mađarske. Što je to točno čime je Viktor Orban zadužio premijera Plenkovića? Jer staviti u tako podređenu poziciju Republiku Hrvatsku i njenu energetsku politiku, pristajati na sve te ustupke, a ne odgovoriti javnosti nakon 6 godina zbog čega, predstavlja za nas razlog da više taj premijer i ta vlada nemaju legitimitet zbog kojeg bi mi gore sjedili i slušali sad vremena njegove hvalospjeve, koje čak niti replikama ne možemo dovesti u pitanje. Druga stvar koja se mora odgovoriti, koju i premijer i vlada moraju odgovoriti, jest, je li točno da je upravo premijer dao zeleno svjetlo za zatvaranje Sisačke rafinerije i time doveo u položaj Hrvatsku u kojoj je danas, a to je da preostalom rafinerijom u Rijeci upravlja MOL, i to na ovaj način koji je kolega Grbin rekao, a to je da će raditi ili neće raditi ovisno o tome što MOL procijeni da je za njih geostrateški i poslovno korisno. Dakle, dva zahtjeva i dva pitanja. Dokle se to ne ispuni, mi nećemo sudjelovati u formatima u kojem se pitanja premijeru ne mogu postavljati i koja služe kao PR i ovom premijeru i ovoj vladi. Oni svi koji su ostali, moram reći, na neki način daju legitimitet ponašanju premijera da zanemaruje, ponižava institucije parlamenta Republike Hrvatske, dakle i institucije Republike Hrvatske, ali ne samo njih, nego i cjelokupnu javnost, uključujući i onu koja je iza njega glasala, jer ne odgovara na ključna pitanja koja su se postavila u zadnjih mjesec dana.